Prvo što smo primijetili u Las Vegasu bilo je da ljudi ne skrivaju svoj alter ego. Naišli smo tako na Darth Vadera, Homera, Spidermana te ostale zanimljive likove koji su većinom tako odjeveni kako bi zaradili, ali uvijek postoje iznimke. Nakon šetnje po ulicama i raznim dućanima u Vegasu, popeli smo se na 270 metara kako bi iskušali jednu od 3 najviše vožnje smrti na svijetu. Miki i ja idemo sad na Extreme, drugu najvišu vožnju na svijetu. Ne znam zašto, ali idemo. Samoborski pašnjak ima bolje i strašnije vožnje od ovog Stratosphere Towera. Šteta novaca, ali zato evo imam američku kolu i picu da utopim tugu. Grad grijeha ostavili smo iza sebe i krenuli do Hooverove brane. Hoover Dam! Evo nas na Hoover brani. Jako je velika i lijepa, dapače, najljepša koju sam ikad vidjela, a bome sam vidjela puno brani. Hooverova brana treća je po veličini na svijetu, a nalazi se na rijeci Colorado, stvarajući tako jezero Mead. Dobila je ime po američkom predsjedniku Hooveru, a zgodno je što je brana jednim dijelom u Nevadi, a drugim u Arizoni, a njih dijeli vremenska razlika od sat vremena. Krenuli smo dalje u Arizonu. Thank you. 5 miles away je prva postaja gdje možemo nešto vidjeti. Is it beautiful? It better be beautiful. Ovaj Grand Canyon je fakat velik. Čak je i na karti velik. Grand Canyon rasprostire se na oko 5000 kvadratnih kilometara. Izrazito je dubok, a njegove su stijene jako strme. Kao nacionalni park utemeljen je 1919. godine. Jako je impresivno, veliko, lijepo. Neki kažu da je ovo spiritual mjesto ili ti duhovno mjesto. Meni je duhovno mjesto jer jedva osjećam sebe fizički. Užasno hladno, ali prekrasno i zato nam je ipak toplo u srcu. Pusa sa Grand Canyonom. Bicikliranje ili planinarenje po kanjonu samo su neki od načina razgledavanja ljepota parka. Nama je za ove aktivnosti ipak bilo prehladno, pa smo se odlučili samo nakratko podružiti s losovima. Out of the way. S ovim dragim životinjama završio je dan kojega ćemo svi troje zauvijek pamtiti.